Oprosti! Ti? Što ti radiš tu? Ja? Ovo je moja staza dostavljačice. Slijediš me? Da, u stvari, poteknula sam skroz iz Meksika u rolama samo da bih opet vidjela snova. Znaš što? Sumnjam da nam je sudbina da se sudaramo. Ne, nisam se ja u tebe sudarila, nego ti u mene. Ej, pazi, ili ću te morati ponovno spašavati. Gle, ti mene očito želiš srušiti na pod. Majde s Bogom! Hej! Što radi dostavljačica u Jam and Rolleru? Jesi li na praznicima? Ne znam, to pitaj svoju curu. Zašto? Što će to meni Amber reći? Gle, njezina kuma je zaposlila moje roditelje da rade u vili u Buenos Airesu. Na moju sreću sad moram ići u istu školu s njom. Onda imam iznenađenje za tebe. Mi idemo u istu školu, u Blake. Kako lijepa vijest, ali srećom ja sam jedan razred niže od vas. To nema veze, viđat ćeš me svaki dan. Za tebe i još hrpu drugih koje ne poznam. Kakve veze imaju drugi kad si sa kraljem staze?